Ovo je uistinu dan velikih preokreta. Još jučer činilo se da su pregovori u Daytonu čvrsto zapeli upravo na pitanju reintegracije okupiranih hrvatskih područja. Jesi ti bio uopće u našoj arhivi? Ne, nikad. Ovo sam prvi put ovdje. To je prvi put? Da, nisam nikad bio, ne. To smo radili 4 godine i još nemamo, nije sasma uređena, ali sad je već sređeno, puno toga, fotografije još nismo. Hrvatska je potpisala u Zagrebu osnovni sporazum o regiji Istočne Slavonije, Baranje i Zapadnog Srijema koji predviđa mirnu reintegraciju tih privremeno okupiranih područja. O jutrošnjem potpisivanju u Erdutu, u ime lokalnih Srba, sporazum je potpisao Milan Milanović. Potpisali su, bilo je teško, radimo na ovome od kolovoza. Očekujem u sljedeća 2 mjeseca normalizaciju u Istočnoj Hrvatskoj. To nije ovdje neko? To ništa nije, to sam malo... I ona je rekla, mora biti jedna ogromna kutija fotografija tu postoji, a ja ju ne mogu naći. Eto, ajde sad reći. Veleposlanik Galbraith dodaje da je u sporazumu temeljna zaštita ljudskih prava, povratak izbjeglica, on naglašava multietnički karakter regije u budućnosti. To su mirovni timovi. Evo, to su mirovni timovi, kako smo se pripremali, ali to je zapravo već bilo... Prilog. Ako poštujemo ljudska prava, sve izbjeglice imaju pravo da se vrate svojim kućama. Dobro, uglavnom ima tamo albuma, ima fotografija po kutijicama, a veliku kutiju još nisi našla, ali ćeš tražiti sa Avesom. Ovdje živi oko nekoliko tisuća ljudi. Na mirnu reintegraciju ili ne bi nikako pristali, ili im ona do kraja nije jasna. Ovo mora ostati krajina, što je Srbija. Drugo ništa ne može da bude. Sve u svemu ne valja. Biće ovo Hrvatska i nema tu leba. Ne bi ratovali, ali mislim da je to jako teško. Mirna reintegracija. Jer mi znamo šta su oni nama učinili. Jadi beda. No prolazeći pokraj svih tih ruševina, golih zidova i praznih nebodera, pitamo se kako je tu uopće moguće živjeti. To smo mi svi išli biciklima preko checkpointa i pratili lokalne izbore. Ovo će biti prvi izbori, prvi hrvatski izbori koji se vode po hrvatskim zakonima od 1991. godine. A prijelazni upravitelj general Klein je najavio da će raspisati izbore 13. travnja poslije 10. ožujka. To su bili prvi lokalni izbori nakon rata, odnosno mirne integracije, i s time je zapravo i završen ta neka politička i administrativna integracija toga područja sa lokalnim izborima. I mi smo svakodnevno bili pozivani. Te ovoga izbacuju iz kuće, ovome nešto kradu i odvoze u Srbiju, ovima ne daju da uđu u kuću. Masu intervencija smo imali u toku dana, svakog dana, koja je bila na rubu incidenta, a mi smo ih nastojali i uspjeli zapravo rješavati bez upotrebe represije. Napiši skosi i napiši odakle dolaziš. I ja sam napisala da dolazim iz tog famoznog Bega. Kad smo mi prvi put sa Umproforom došli, onda smo tu pili, popili piće. Još Srbi nisu ni otišli. I onda sam, i pozvali ste me na prvu moju edukaciju, ma na druženje, na kojem sam se ja usput rečeno potukla. Mirna reintegracija je meni bila velika nepoznanica. Meni kao čovjeku je apsolutno neprihvatljivo da naša djeca u školama ne uče o mirnoj reintegraciji gotovo pa ništa. Imam 2 odrasle kćeri, obe su počele svoju karijeru i da im roditelji nisu živjeli i radili reintegraciju u području reintegracije, oni o toj mirnoj reintegraciji njih 2 ne bi znali ništa. Pobjednik koji ne zna praštati, taj sije klice novih razdora i budućih zala, a hrvatski narod to ne želi. Da li bi se mogla mirna reintegracija napraviti bez tog osjećaja pobjede nakon Oluje? Dobrodošli gospodine predsjedniče. Na najistočniji dio Lijepe naše. Da su ljudi u hrvatskoj vlasti mislili, ok, pa to se zapravo i ne radi o ozbiljnom projektu, nego ajmo mi u to krenuti da bismo i sebi i međunarodnoj zajednici pokazali da to ne ide. Znaš kako je zgodno rekao Igor, sad ćemo imati barem 2 brenda. Imat ćemo
ratni turizam i mirnu reintegraciju Podunavlja. Imena koje je mirnoj reintegraciji dao tada vrlo važan politički akter, on je u javni diskurs prvi uveo i ispalio formulaciju čudnovati politički kljunaš. Dakle, za njega je mirovna, odnosno mirna reintegracija bila čudnovati politički kljunaš.